počinitelj takvih djela biti kažnjen. To je puno važnije nego, nego visina same kazne. U zemljama gdje su se visine drastično povećavale, nije spao koji, nije manji broj takvih kaznenih djela. Treba biti svjesni da će počinitelj biti pronađen, uhićen i procesuiran. Predsjednik Milanović u priopćenju. Predsjednik Milanović kaže, rigorozniji, komentira, ne, predsjednik komentira konkretan slučaj, kaže rigoroznije kontrole posjedovanja oružja. Ja sam rekao da neće komentirati predsjednika Milanovića, vi nastavite. Budete li vas bio teško ubojstvo u pitanju ili više? Ne, prerano je za to, prerano je za to. Ne. Govorili mi je dobro, treba li ići na takve stvari ili ne? Ja mislim da treba, da se time, da moja nazočnost ovdje govori da je, da je instituciji stalo da se kaznena djela procesuiraju. Što je s vlasnicima doma? Ne razumijem. Pa rečeno je da je gospođa, da li je istina da je gospođa isto među ranjenima vlasnicima? Pa je, ali to sad je. Znači vlasnice doma je ranjena? Navodno, čuo sam. Ostali štićenici u veteranskom centru, koliko smo čuli. Da. Namješteni su, znači, da, svi da. Da. Koliko bi ovo sve tu moglo potrajati s obzirom na okolnosti? Relativno dugo, ja mislim da će potrajati par sati u sekundu.